Imamo novi seminar, odnosno imamo novu uslugu i zove se Totalno ja. To je neformalni, kontinuirani, edukativni seminar u obliku mjesečnih edukativnih sacanaga. Edukativni znači da ćemo kroz njega prenositi neko znanje. Drugim riječima, počinjemo sa meditacijom, obično ćemo imati, možda ne uvijek, ali najčešće, ćemo imati neko uvodno predavanje koje će biti uglavnom povezano sa nekim izazovima koje osjetim da su se dogodili kod vas ili koji mi javite da ih imate. Nakon toga ćemo davati neke zadatke praktične, komentirat ćemo vaše iskustva koje ste imali sa prethodnim zadacima, pratit ćemo vaš uspjeh i tako dalje. Znači, toliko o edukativnom dijelu kontinuirani znači da nema strogi početak i kraj. Odnosno, ide redovno, ide stalno, priključite se, isključite se kako god hoćete. Ideja je zapravo da kroz inspiriranu akciju dođete do stanja potpune autentičnosti, odnosno da budeš totalno ja, odnosno totalno ti. Tako da na neki način ovaj totalno ja koji sad kreće će biti nasljednik, odnosno faza 2 od našeg intenziva, pri čemu ne uvjetujemo da ste završili intenziv. Kako god da ste došli do komunikacije sa svojim višim ja, na neki svoj način, kroz neke svoje prakse, poštujemo. Mi smo tu zapravo u totalno ja da vam pomognemo da su, tu silnu inspiraciju, kreativnost, entuzijazam koji dobijate iz viših sfera pretočite u svakodnevni život. I sad vi kažete, super, kako se prijavljujem i naravno koliko to košta, koliko je donacija. Ovo je najbolji, jeste spremni. <laughs> Za vas koji ste članovi naše zone totalnog obilja. Ovo je poklon. Ovo je besplatno. Ovo je dio vašeg članstva. Jednostavno poklanjamo sve što ste imali u svojoj zoni totalnog obilja imate pristup i dalje, znači svim snimkama zatvorenih sacanga, pozivnice na zatvorene sacange, a ovo vam poklanjamo. Okay. Ako niste član zone totalnog obilja, onda košta 9 eura mjesečno <laughs> donacija, a sav sadržaj zone totalnog obilja vam poklanjamo. <laughs> sve one snimke sacanaga i tako dalje. E sad, homogena grupa koja radi iste zadatke u isto vrijeme, sama po sebi kreira nekakav energetski momentum. To vam samo po sebi pomaže. Zato ćemo napraviti jednu veliku, veliku izmjenu u našoj zoni totalnog obilja. A to je sljedeće. Vrata naše zone totalnog obilja će biti otvorena samo dva put godišnje. Znači, nove ljude u našu zonu totalnog obilja primamo početkom proljeća, znači približno oko proljetnog ekvinocija, 21.3. i početkom jeseni, znači približno 23.9. Približno nešto. Naravno, jednom kad uđete u zonu stranog obilja, onda možete stati koliko god hoćete. Ne morate se svaki šest mjeseci ponovno prijavljivati. Uđete unutra, što možete dva put godišnje, unutar približno jednog tjedna ćemo mi izabrati, i onda ostanete koliko god hoćete, dokle god se ne odjavite, što možete bilo kad, sami, čak i bez da nas kontaktirate, to napravite sa sučelja našeg weba, uh, jednostavno ste unutra. Ali s ovim da ćemo zapravo priljev novih članova uh, fokusirati na dva termina godišnje nam daje priliku, daje nam pistu da jednom kad krenemo, imamo šest mjeseci prostor unutar kojeg smo svi na neki način zajedno. U svakom slučaju, zona totalnog obilja vam se nalazi na www.manifestiranje.com kroz